Tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na čelu sa domaćinom skupa, predsjedavajućim Draganom Čovićem, dočekali su predsjednika Vučića i predsjednicu Hrvatske Kolindu Grabar-Kitarović. Sastankom održanom u Mostaru su dominirale teme ekonomske suradnje i problema iseljavanja mladih iz regije. Suština naših današnjih sastanaka se uvezala se za strategiju Evropske unije kad je u pitanju proširenje i na toj strategiji smo tražili one dodirne točke koje bi mogli na neki način naprijediti naše odnose. Duboko sam uvjeren da klima koju smo danas izgradili stvara preduvjete da u nastavku, u jednom kontinuitetu, ne čekajući dugo vremena, na ovaj način gradimo jedan ambijent u koji će izvršna vlast u sve tri države biti sposobnija rješavati sva otvorena pitanja koja već dugo vremena nismo u stanju bili riješiti, a primarno se odnose na našu budućnost. Imamo urgentan problem sa Hrvatskom vezano za Pelješki most i meni je drago da je predsjednica Kitarović ponovila da Hrvatska stoji iza onoga što jesu prava Bosne i Hercegovine po pitanju UNKLOS-a i pristupa otvorenom moru. Sa Srbijom smo malo direktnije govorili o infrastrukturi, o autoputu koji bi kao prsten trebao povezati Sarajevo preko Tuzle i Beograda, pa onda nazad preko Požege i Višegrada. Ja snažno vjerujem da je potreba, ako posebno onima koji nisu u EU, gradnje jednog jedinstvenog tržišta korisna svima, i tu inicijativu gospodina Vučića zaista smatram vrlo korektnom, da na tome i dalje treba raditi, ali i neke praktične konkretne stvari brzo rješavati. Predsjednica Hrvatske kao i predsjednik Srbije spremni za suradnju. Ja bih prije svega htjela potvrditi ponovno da kako Republika Hrvatska u potpunosti podržava suverenitet, teritorijalnu cjelovitost Bosne i Hercegovine, konstitutivnu jednakopravnost sva tri naroda na cijelom teritoriju i naravno i ostalih, i europski put Bosne i Hercegovine, te ćemo u skladu s time i kad je riječ o strategiji Europske komisije o Zapadnom Balkanu i daljem postupku kroz koji ona ide kroz Europsko vijeće, isto tako nastojati učiniti što god i koliko god možemo kako bismo potaknuli proces europskih integracija. Ja već danas mogu da vam kažem da ćemo mi gotovo sve zahtjeve pripadnika hrvatske manjine u Srbiji da ispunimo do tada, već smo krenuli u realizaciju. Nadam se da ćemo i po nekim drugim otvorenim pitanjima moći veliki napredak da postignemo i u svakom slučaju mislim da će ta poseta dodatno značiti u odnosima između Srbije i Hrvatske. I što se tiče odnosa sa Bosnom i Hercegovinom, pokušat ćemo, mi smo već pokušali i mislim da smo se fair ponašali. Želim da verujem da će i bosansko-hercegovačka strana dodatni napor da uloži da pokušamo da postignemo taj dogovor što je moguće pre. Vučić se nada da će se brzo održati nova trilaterala i da će ona biti održana u Srbiji, tačnije u Novom Sadu. Ovo je, kako kaže, prilika da se kompletna evropska perspektiva zajednički razmotri i vidi kako jedni drugima mogu pomoći.